pozdrav poštovani gledatelji na početku emisije Predsat. Naša današnja gošća je organizatorica volonterske akcije 72 sata bez kompromisa Magdalena Katušić. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan i hvala vama na pozivu. Već evo, rekla si mi prije samog našeg razgovora u emisiji, od više od 10 godina zapravo organizira se ova volonterska akcija i svake godine sve više i više mladih volontera se pridruži volontiranju 72 sata bez kompromisa. Tako je, evo, ovo nam je jubilarna 10. godišnjica projekta u Hrvatskoj. Projekt je započeo davne 2014. godine u Splitu i tada imao nekih 200-tinjak volontera. A sada u posljednjih 10 godina to je preko 20.000 volontera koji su prošli kroz ovu volontersku akciju. To nije mala brojka, niti malo, već ste sada postali i tradicija što se tiče volontiranja, ali kako bi možda zainteresirali, ali uputili naše drage gledatelje, posebno one mlađe populacije, koja je dobna granica i što je zapravo potrebno za prijaviti se na ovu volontersku akciju? Pa evo, 72 sata bez kompromisa je zapravo najveći volonterski projekt koji se održava u Hrvatskoj. Dobna granica za taj projekt je od 15 godina do 35. Ona uključuje, znači, srednjoškolce, mlade radnike i studente. I evo, sve što je potrebno je malo dobre volje, malo vremena i evo, otvoreno srce da možeš pomoći drugome i da budeš svjestan da sa svojim malo možeš podariti jako puno. O kojim je najčešće volonterskim akcijama riječ? Što je ono što volonteri rade? Pretpostavljam, nakon prijave dijele se grupe i što je najčešće što radite? Volonteri samo prilikom prijave označuju u čemu su vješti, što vole raditi, što ne vole, jel imaju neke talente za nešto. Nakon toga, uzevši to u obzir, mi ih dijelimo po volonterskim akcijama. Volonterske akcije se dijele na ekološke, radne i socijalne. Ekološke akcije su bazirane na samu prirodu oko nas, okruženje u kojem mi živimo, čišćenje ilegalnih odlagališta otpada, smeća, uređenje nekih parkova, vrtića, škola. Dok radne akcije se baziraju baš na neku fizikalu, tu više momci potegnu, ali ima i cura koje vole dati ruke. To ide od raznoraznog ličenja, prenošenja otpada, šuta, prenošenja nekog namještaja, sređivanja nekog prostora i ove posebne socijalne koje su zapravo i najduže i najpotrebnije. Mi, znači, socijalno ugroženim obiteljima, odnosno onima koji nemaju nikoga, pristupamo taj vikend i prvo što radimo je čistimo njihovo okruženje u kojem žive, a zatim i družimo se s tim korisnicima. Vjerujem da su te i najzahtjevnije. Ipak nije lako čuti nečiju tešku priču, ali nekako bilo bi lijepo da se to i nastavi, da se održi taj kontakt, jer zaista nedavno nam se i obilježio Svjetski dan starih osoba i stalno iz tih organizacija kao što je Hrvatski zavod za javno zdravstvo napominju kako je potrebno pružiti lijepu riječ, ali čisto kratki razgovor starim osobama koji su ostali sami. Samim time vjerujem da i posebno pripremite volontere koji idu, zapravo koji imaju takve posjete. Pa tako je, takve akcije su zapravo jako emocionalno teške. Prvo, zapravo je najteže shvatiti tu činjenicu da netko takav postoji blizu tebe i da je zaboravljeno društva. Evo, kroz takve akcije mi i starima i nemoćnima pokazujemo da oni nisu zaboravljeni, da smo mi tu za njih i da evo, ne samo kroz 103 dana, nego i kroz ostalih 362 dana u godini smo tu da im pristupimo. Takvim akcijama zapravo mi pristupamo preko Caritasa Dubrovačke biskupije, koji nam pomaže da uopće prepoznamo potrebite. A zatim, nakon što mi odradimo to 72 sata s njima, najčešće ti kontakti i ostanu, pa evo, imali smo priliku do sada ići kitit bor, pjevat kolendu, evo, to malo vremena što mi odvojimo ostatak godine, njima jako puno znači. Naravno, i zapravo su to onda i najljepše uspomene i najljepša poznanstva. Svakako nije lako biti u organizaciji bilo kojoj, a posebno ovoj. Već sada je veliki broj prijavljenih volontera, što vam je, ja vjerujem, posebno drago, ali nije lako koordinirati i to sve rasporediti. Nekako je najlakše možda očistiti pojedine dijelove grada, ali uputiti ih i obaviti posao koji treba nije lako. To traje cijelu godinu, a akcije su 72 sata. Tako je,
organizatori su uključeni cijelu godinu u projektu, što se tiče same evaluacije prošlogodišnjeg projekta, pa zatim pronalaska gdje smo mogli biti bolji, gdje možemo napredovati, što možemo bolje odraditi, a naravno tu su i povratne informacije institucija koje smo mi pomagali. Osim toga, tu je cijeli organizacijski tim, tu ne stojim samo ja, tu imaju cijeli tim iza mene, koji stvarno odvajaju svoje vrijeme, volontiraju to vrijeme, nitko je od nas u Dubrovačkom SKAC-u nije plaćen, niti zaposleni, stvarno ti ljudi pronalaze ono najmanje vremena da daju drugima. Organizacija je zahtjevna, to zahtjeva puno i podizanja slušalica, mailova, poruka i poziva, ali evo kad prođe to 72 sata, kad ti vidiš što si napravio, koliko si napravio i to zadovoljstvo što volontera, što korisnika, vrlo brzo zaboraviš svu tu muku i stres i nervozu koja se možda i stvori prije nego što projekt sam dođe, ali evo to je nešto ono posebno, ta povratna informacija, taj feedback koji ti ljudi daju je nešto čime ti napuniš baterije za ostatak godine. To svakako, i jako je jednostavno odlučiti se na to i pomoći i ugodno ali korisno iskoristiti vikend. I u razgovoru sa stručnjacima kao što su pedagozi ali i profesori, oni kažu da je volonterstvo nešto što nas odgaja i da puno toga naučimo, i onda kažemo a gošća da dva put razmislimo o nečemu što ćemo učiniti, hoćemo li otići iskoristiti vrijeme na možda ne tako kvalitetan način, ili ćemo ipak odlučiti se pa samo inicijativno nešto napraviti ili za prirodu, do okoliša ili za stariju osobu ili bilo kome je potrebno. Pa tako je, mislim, danas je jako teško zapravo odvojiti to vrijeme. Kad god kreneš u neki posao, u bilo koje obveze i dogovaranje, najčešće smo mi danas u vremenu, evo ja prvo, gdje sve što imamo od obveza zapisujem u kalendar. To vrijeme uvijek ti ono fali bar još jedan sat dnevno. Ali kako se kaže, ono što se hoće i može, tako da nekad ću radije sa svojim prijateljima odlučiti ok, danas ću sat vremena izvolontirati, a drugi dan ćemo onda piti kavu. U svijetu je to jako cijenjeno. Da. Volonterstvo se piše u životopise. Volonterski sati se cijene kao dobrotvorni rad koji tebi pokazuje da ti nisi radio samo da bi zaradio tu neku plaću, nego si stvarno radio za dobrobit svoje zajednice. I ja mislim da evo Dubrovnik je jako mal grad, ali kad mi uzimamo u obzir činjenicu da u Dubrovniku postoji 300 do 350 volontera koji godišnje 3 dana izdvoje svog vremena, mislim da Dubrovnik stvarno može biti poseban i ponosan na tu činjenicu. Da tako mal grad ima toliku brojku volontera i da to nešto što evo i ovaj naš grad čini prepoznatljivim i ljepšim u svijetu. I to su sve mahom mladi ljudi i onda maknu onu krilaticu i stignu sa sebe da oni ništa ne rade, i to mi je posebno drago jer pobijemo sve te teze koje stvarno nisu istinite. Što se tiče samih volontera, vjerujem kako je tu puno nastalo i poznanstva i kako se neka lica ponavljaju iz godine u godinu, a da su neki i svih 10 godina tu. Pa tako je, najčešće ovi koji krenu kao volonteri završe u organizacijskom timu, ali to je ljepota toga da si ti počeo od nekih malih koraka, kasnije si postao organizator toga. Volontera, stvarno možemo biti zahvalni, ima svake godine sve više i više novih, jer su to srednjoškolci koji tek upisuju srednju školu ili oni koji su tek čuli za projekt, ali ima naravno i tu novih prijateljstava, pa meni je pola društva sa projekta, tu se događalo u Hrvatskoj i novi ljubavi i zaruka, i stvarno možeš ono projekt biti ponosan s time da se tu stvaraju neke priče između volontera, a ne samo prema vanka. Je li se Dubrovnik tom projektu priključio od same ideje kada je nastala općenito 72 sata bez kompromisa, ili ste se vi priključili naknadno? Dubrovnik se uključio godinu dana nakon, s obzirom da je 2014. ovdje bio susret Hrvatske katoličke mladeži, pa je organizacijski bilo jako teško organizirati oba projekta u isto vrijeme. Tako da je Dubrovnik od 2015. i ovo je 9. godina da će val dobrote doći u naš grad. Je li na području cijele Hrvatske u isto vrijeme traje akcija ili je to u različite dane? U isto vrijeme, svake godine, 3. vikend u listopadu, evo ove godine 19 gradova i općina, odnosno 17 gradova i 2 općine će se priključiti, ali evo stvarno mi iz organizacije na nacionalnoj razini već sada imamo nove gradove koji se žele uključiti i u budućnosti. Onda vjerujem da komunicirate i sa ostalim iz organizacije na području cijele Hrvatske. Kakvi su njihovi dojmovi? Je li to iz godine u godinu raste i napreduje?
Pa tako je, projekt svake godine postaje sve prepoznatljiviji i evo, mi smo sada prošli vikend bili u Splitu na proslavi 10. godišnjice projekta i kad smo šetali rivom na Marmontu stoji transparent da je 10. godišnjica projekta i kad vi pogledate da jedan grad je označio tako taj projekt, onda zapravo shvatite koliko tu važnost taj projekt ima, ne samo za grad Split, nego i za svih ovih 19 gradova i općina u Hrvatskoj. Projekt je nešto što živi, što raste svake godine, ne sudjeluje samo Hrvatska u njemu, sudjeluje tu i 10 drugih europskih članica i to je stvarno nešto što ja vjerujem evo i danas, sutra kad mi odemo iz tog projekta će neko drugi nastaviti. Ja uvijek kažem da mladi nikako nisu lijeni, ali možda im je teško pročitati neke smjernice i upute i zato sam te pozvala da im olakšamo, ali da ih nekako ne nagovorimo, nego da im pružimo priliku da budu volonteri, da osjete zapravo što to znači i koliko smo mi onda ispunjeni kad nesebično pomognemo drugome, upoznamo ljude i družimo se i koliko je lijep osjećaj kad smo korisni, kad nekome pomažemo. Da se vratim na ono što sam zapravo i započela, naravno potrebno je prijava, točnije javiti vam se, ali to je skroz jednostavno. Pa tako je, naši volonteri na našim društvenim stranicama SKAC Dubrovnik ili Mladi Dubrovačke biskupije imaju na svim stranicama objavljene linkove za prijavu. Vrlo jednostavno, jednim klikom ispunom svojih osobnih podataka vi postajete dio te jedne velike priče i evo ovogodišnji slogan je ostavi trag, pa ja volim reći da mi ostavljamo trag i posljednjih 10 godina, ali evo sad stvarno imamo priliku ostaviti trag u nečemu novome, odnosno da i ovaj projekt bude nova priča, da uvijek može biti malo bolje, malo više i da stvarno svatko od nas teško je reći evo ja idem u nešto nepoznato, pa i meni samo kad sam bila neka srednjoškolka teško je bilo odvožiti se i otići negdje gdje nikoga ne poznaješ, ali svi smo mi tu neki vršnjaci, uvijek ćeš pronaći nekoga koji je tvojih godina, što ćeš upoznati nove prijatelje, možeš upoznati ljude koji idu s tobom u srednju školu, pa ćeš se sutra nastaviti s njima družiti, a stvarno to je samo ono jedan klik koji se mora dogoditi, ok, ja se stvarno hoću i nije nešto što nitko tamo nije odvojan, nitko te neće prozivati ni za što, pa ako možeš darovati svojih sat vremena vrijedi, ako možeš darovati dva dana vrijedi, stvarno svaka minuta tvog slobodnog vremena može pomoći nekome. Mi živimo u malom grodu i stvarno je činjenica kad se grad digne na noge da možemo činiti čudesa i puno je primjera koje mi slušamo svakodnevno da malim rukama sve se može, tako i ovo. Samo evo jedno tvoje da i mislim teško je prihvatiti ok da stvarno ja kao ja želim i mogu promijeniti grad, a to je tako. Jer takav je ja, takav je netko drugi i tako se skupi 300 volontera koji stvarno mogu učiniti čudesa. Vjerujem da su i studenti isto tako dobro došli, pa započela nam je nova akademska godina. Prema nekim mojim informacijama došlo i puno studenata koji nisu s područja Dubrovnika i ovo im je prava prilika da upoznaju nekoga i da se druže i na kraju krajeva i prošetati i popit kavu i nakon ove akcije 72 sata bez kompromisa ostati u nekim dobrim odnosima i naravno osjećati se prihvaćeno jer nije lako sad otići studirati u drugi grad, ali evo ovo je izvrsna prilika da se upoznaju s nekim i na kraju da stvore svoje malo društvo. Pa tako je, projekt je koji se mislim i dobro i loše događa u listopadu. Nama je dobro jer sezona se bliži kraju, a loše je što i naši studenti idu izvan grada. Ali evo stvarno što sam rekla, projekt je raširen po cijeloj Hrvatskoj, tako da većina studenata koji dolazi je upoznata već sa projektom da negdje postoji ili je već sudjelovalo. Tako da ovo je izvrsna prilika da ti studenti koji su možda nekad negdje drugo volontirali se priključe u Dubrovniku, jer je to dio cijele priče. Nije Dubrovnik sam u tome, nije niti jedan drugi grad i stvarno njima je to izvrsna prilika da ne samo da se uključu 72 sata, 72 sata će biti sada i proći će, nego i u sve ostale projekte koji se događaju. Pa evo, makar to bilo druženje. Mi stvarno, evo, u SKAC-u se trudimo da stvarno bar jednom tjedno imamo prostor za druženje, da evo ljudi mogu
mogu doći, odmoriti se, pronaći nešto za sebe i da stvarno ono, ne postoji taj talent koji ti možda mi nećemo iskoristiti. I to je tako. Ti samo trebaš doći, otvoriti svoje srce i reći evo da, ja hoću. Najčešće vam je to dobar glas se daleko čuje, tako da najljepše vijesti idu preko usta. Tako ako je neko čuo, najčešće će se prijaviti. Ali evo ja pozivam i one koji možda nisu čuli, koji će možda tek danas evo čuti, da se prijave. Jer je to stvarno, tvoje vrijeme je neprocjenjivo. I ono što kažu, nisu volonteri neplaćeni jer ne vrijede, nego jednostavno jer su neprocjenjivi. Upravo tako, ali kako bi naši gledatelji dobili širu sliku o čemu pričamo, predlažem da pogledamo jedan kratki prilog, to je točnije kratki video koji nam je ustupila Magdalena, potom naš prilog, onda se vraćamo našem razgovoru. "72 sata bez kompromisa", projekt koji je zaživio u 10 europskih zemalja u Hrvatskoj i okuplja mlade od 2014. 72 sata, tisuće volontera i stotine volonterskih akcija. Cilj projekta je promovirati volontiranje među mladima, potaknuti ih da budu pokretači promjena u svojoj lokalnoj zajednici i pokazati koliko se zajedničkim snagama može napraviti promjena u kratkom vremenskom periodu. Posebnost projekta je upravo u riječi beskompromisnost. Ti samo daruješ svoje vrijeme, talente i radosti onima kojima je potrebno, a za sve ostalo brinu oni organizatori. Kao što sam vam i rekla, čisto da dobijete širu sliku o čemu mi razgovaramo i kako je volonterima uistinu lijepo i kako se lijepo druže, osim 72 sata bez kompromisa, kao što si rekla, to je tu, vrijedno je, ostaje uspomene, ali to prođe. Mladi se uvijek mogu javiti u Caritas i biti tu uz vas u bilo kakvim volonterskim akcijama. Znamo nekako da su mladi, ali općenito Caritas je uvijek prvi tu kad treba, kad se dogode neke prirodne nepogode na području ili Dubrovnika ili ostalih zemalja ili ostalih gradova u Hrvatskoj ili bilo kome treba pomoć, nekako ste vi uvijek tu i nesebično, bez razmišljanja, odmah uskočite, organizirate sve u kratkom roku i napravite sve što je u vašoj moći.
Pa tako je, mislim, uvijek se trudimo biti prva ruka pomoći, ali nije to samo kad se dogodi, jer svaki dan se događa. Ja volim reći da, evo, ja živim u Dubrovniku cijeli svoj život, tu sam se rodila i stvarno, gdje god se ti okreneš, postoji neka potreba. Samo je pitanje, hoću li ja zatvoriti oči ili ću otvoriti oči pred tom potrebom. Činjenica je da ovo je mal grad, ali je puno događanja, puno ljudi, turista koji prolaze kroz njega, ali tu negdje iza tvojih vrata se krije neko koje stvarno potrebe pomoći. Potreban pomoći. I stvarno, evo, makar to bilo susjedu da pomogneš odnijeti spenzu ili to stvarno evo bilo neka volonterska akcija u koju ćeš se ti uključiti da budeš dio toga grada. Nekako i ono najljepše, ja se nadam da je to još uvijek je pomoć pri učenju. Kao što si rekla, ima puno talenata, pa tako ako neko ima problem s nekim predmetom, tu je puno, puno mladih volontera koji će zaista pružiti pomoć. Danas su lekcije jako skupe, ali nije lako ni usavršiti neko gradivo, ali ako ima bilo kakvu potrebu ili pomoć, pa čak i razgovor, može vam se obratiti. Pa tako je, što se tiče samog studentskog katoličkog centra, mi smo tu imali projekt koji se zove baš SKAC učionica, gdje smo evo pružali besplatne lekcije, gdje su naši, odnosno članovi i studenti pojedinih predmeta, predavali te lekcije, evo, čisto da bude štu kad ti neko trebao, nije, to najčešće nitko to od njih ni ne pita koliko to košta, ni što treba, nego stvarno žele pomoć bilo kome, kome je pomoć potrebna, a tako i u Caritasu i u obiteljskom savjetovalištu, tu su razne pomoći gdje možeš potražiti, samo je pitanje da pitaš. Nitko ne može otkriti ono što ti kriješ u sebi, tako da daj svoj glas, reci što ti treba i uvijek će ti neko pomoći. I ono nekako najljepše tu je uvijek povjerenje i ono što mladi zatraže ili što vam se obrate za bilo kakvu pomoć, to zaista ostaje unutar tih prostorija i što se toga tiče oni mogu biti stvarno sigurni i sretni da imaju tako mjesto gdje se mogu obratiti. Pa tako je, najčešće zapravo članovi SKAC-a su i animatori Dubrovačke biskupije, tako da su oni prošli tu školu animatorstva. Kroz tu školu animatorstva zapravo uče kako pristupiti drugoj osobi pored sebe i tu je četiri najvažnija pravila. Jedno od njih je to povjerenje, da ono što pričamo unutar male grupe ostaje unutar male grupe. I stvarno oni od prvog razreda srednje škole uče se tom povjerenju, uče se slušanju, uče se biti blizu jedno drugome. Osim toga, tu su naši članovi SKAC-a koji prolaze razne edukacije vezano za sam evo i projekt 72 sata, gdje voditelji akcija prolaze edukacije kako pristupiti volonterima, kako razgovarati s njima, jer to su različite dobne skupine, a kako i pristupiti korisnicima, kako doći nekom čovjeku i pristupiti, na koji način razgovarati. Čisto se uče kako biti dio zajednice. I to je jako važno, zaista prije svega i nakon što završimo svoje volonterstvo, izađemo iz tih prostorija i dalje moramo biti volonter, bilo da ćemo nekome pomoći da pređe zebru ili bilo koja sitnica, to nas i dalje čini volonterom i dobrim čovjekom koji je spreman pomoć. Spomenula si i edukacije, naravno trebamo znati kako pristupiti, ali da se mi vratimo još našoj temi današnjeg razgovora, 72 sata bez kompromisa, kako izgleda općenito taj dan, točnije 72 sata i podjela samih događaja, samo okupljanje, kako kreće vaš dan, od koliko sati i dokad to traje? Projekt znači ove godine traje od 12. do 15. listopada, 12. četvrtak, kada mi zapravo projekt započinjemo misom i molitvom, gdje evo zazivamo pomoć gospodnju da nam pomogne u tom projektu i evo da imamo snage i hrabrosti i volje i želje taj projekt odraditi. Petak započinje znači volonterskim akcijama. Od ranog jutra volonteri se raspoređuju na različitim lokacijama. Akcije su još uvijek tajne i to je čarova beskompromisnosti, što volonteri ne znaju gdje, kada i što će raditi. Oni najčešće u četvrtak navečer dobiju poruku, tvoj broj akcije taj, nađemo se tu i tu toliko i toliko sati. Sve ostalo je kao mala tajna. I to je ono što, evo, ja nisam birao gdje ću volontirati, ja sam došao dati svoje vrijeme i dat ću ga gdje vi mislite da sam ja najpotrebniji. Tako da petak
i subotu radimo volonterske akcije na različitim lokacijama, podijeljene po ovom tipu što smo rekli, ekološke, radne i socijalne, a sve ostale detalje ćemo znati nakon projekta gdje smo tome bili i što smo radili. I u nedjelju najčešće u ranim jutarnjim satima posjećujemo domove gdje evo osobe treće životne dobi posjećamo da nisu ni oni sami, da smo mi tu i najčešće naši volonteri pripremaju neke razne poklone koje njima podare u nedjelju uz malo pjesme, razgovora i šalicu kave, a onda navečer volonteri zaključe projekt sa svetom misom i roštiljem, odnosno druženjem gdje oni i volonteri koji nisu bili zajedno na akcijama da imaju priliku se i upoznati i razmijeniti različita mišljenja. Postoji li, na primjer, dodatna pomoć ako neko ima automobil ili bilo što slično? Je li to dobro došlo ako su neke lokacije koje su udaljene ili ste čisto bazirani na područje grada? Pa mi smo bazirani od Prevlake do Bistrine, tako da naša županija je jako prostrana i uključuje i otoke, tako da smo prošle godine sudjelovali i na otoku. Što se tiče samih prijevoza, najčešće mi to u suradnji sa različitim župama i Caritasom organiziramo svoje kombije. Najčešće ne preporučujemo da netko vozi isto, zato što su to i maloljetnici, tako da uvijek tu imamo neke obučene volontere koji će se pobrinuti za prijevoz. Ali evo, svatko tko želi pomoć uvijek može pomoći mimo toga. Pa makar da to dođeš ranije pa raspodijeliš materijal za tu akciju i uvijek postoji način koji ti možeš dati još svoje malo vremena. Naravno, evo, spomenula sam bila i na samom početku, oni uvijek mogu ostati volonteri. Vrata Caritasa su uvijek otvorena ili bilo kojih, ali iz KC bilo kojih udruga volonterskog tipa. Pa tako je, ja vam stvarno volim reći da volonterstvo nije jedan dan, nije tri dana, niti pola godine. Volonterstvo je noćni život. I mi evo stvarno, hvala Bogu, imamo priliku da se volonterstvo sve više i više naglašuje u svijetu. Tako da oni uvijek mogu naći volontersku akciju u kojoj će sudjelovati, bilo to preko nas u SKAC-u, bilo to preko Caritasa, Vijeća za mlade Dubrovačke biskupije ili bilo koje župe ili župne zajednice koja radi. Uvijek postoji vrijeme i način gdje ti možeš dati svoje vrijeme. Naravno, sigurna sam, svi u danu imamo sat vremena kad ne znamo što bi, pogotovo kad dođe zima u Dubrovniku, nije baš da ima puno događanja, ali ima ako ih pronađemo mi i ako se uključimo upravo u ovakve udruge. Je li s godinama raste broj članova? Pa raste. Time što najčešće to su braća i sestra od već postojećih volontera ili su to, kao što ste već spomenuli, studenti koji tek dolaze u naš grad, ali uvijek se to čuje, pa neko dođe novi i evo, mi smo stvarno otvoreni prema svima. Čuo da nisi nikada čuo za SKAC ili Caritas ili da si evo dosad već sudjelovao negdje, mi stvarno naša vrata, evo mi smo stacionirani u Starom gradu, lokacija je prima što se tiče samog područja grada, možda je ponekad teško doći do Starog grada, ali evo, kad god budu u prolazu ili negdje, vrata SKAC-a su uvijek otvorena za bilo koga ko želi pomoć, a mi smo naravno i preko svih društvenih mreža aktualni za bilo kakva pitanja i informacije. To je uvijek što volim naglasiti, dobre strane društvenih mreža. Osim ove akcije, na čemu još radite, ili postoji možda neki događaj koji možemo najaviti u skorije vrijeme i blagdani, evo koliko god su daleko, opet su blizu, jer vrijeme zaista leti. Pa tako, evo, mi smo sada preko ljeta kao SKAC imali svoj duhovno-ekološki program na otoku Mljetom ljetovanje. A sada nakon ovoga, nakon 72 sata, slijedi škola animatora. To je ovo što smo već spomenuli, da naši animatori prolaze, gdje se mogu prijaviti svi srednjoškolci i mladi koji žele evo naučiti kako pristupiti drugome, kako raditi, kako volontirati, kako biti bližnji i kako uopće organizirati nešto tako. Tako da do 30. listopada se zaprimaju prijave za školu animatora i već početkom 11. mjeseca škola animatora će se odvijati u našoj biskupiji. To je svakako evo zanimljivo, još jedan poziv našim mladima. Dok oni saberu sve informacije, mi ćemo kratko na reklamni blok, a onda se vraćamo ponovno u posljednjem dijelu naše emisije.
U posljednjem smo dijelu naše emisije Predsat, imamo mi još vremena za razgovor. Ako bilo imaju kakvih upita pri samoj prijavi ali priključenju volonterskim udrugama, i za tu ste svakako otvoreni i uvijek vam se mogu obratiti na društvenim mrežama. Tako je, skacimo svoje službene profile na Facebooku i Instagramu, također i Mladi Dubrovačke biskupije i Caritas Dubrovačke biskupije, tako da ne ustručavajte se, nego stvarno opitajte, zovite, mi smo stvarno ažurni po tom pitanju, više ljudi je aktivno na društvenim mrežama, tako da teško da će se dogoditi da koja poruka promakne. Naravno, rekla si evo da se trudite sastati jednom tjedno kao možda i organizatori i vi koji ste u samoj akciji, ali vjerujem da se sastajete sa svim članovima, točnije sa našim dragim volonterima. Pa tako je, mi zapravo kad krene akademska godina krećemo sa svojim misama za mlade. Misle za mlade se održavaju svaki ponedjeljak u 8 sati. Evo krenuši od ovog ponedjeljka sada 9. listopada u Crkvi svih svetih u Širokoj ulici u Starom gradu. Nakon Misle za mlade uvijek je neki prigodni program i druženje i članova i volontera, ali oni koji su samo evo, posjetili tu misu. Tako da se stvarno trudimo eto, i na toj tjednoj bazi da se mi vidimo i družimo. A osim toga, naravno, kako koji program kreće ili kako koji projekt kreće, tako kreće organizacija i sastajanje češće osim tog ponedjeljka. Vjerujem i da mladi vide koliko problema ima i da često možda i sugeriraju vama, ali predlažu što bi mogli napraviti, i da je to ono najljepše kad vidite koliko su oni zainteresirani i da uistinu žele sudjelovati u volonterstvu. Ispričavam se. Pa tako je. Mladi zapravo, evo ja sam u organizaciji posljednjih 9 godina od kada je projekt došao i stvarno sam do sada imala XY slučajeva gdje je meni neko pristupio i rekao kao mogli bi to napraviti. Ljudi primjećuju da vi radite, da vi to želite i onda žele i oni vama doprinijeti s time. Evo možda ti ne mogu dati svojih sat vremena, ali ti mogu predložiti nešto što ćeš raditi. Mi smo imali tu jednu posebnu akciju stvarno jedne godine gdje je naš stalni volonter izašao iz svoje kuće i gdje ga je dočekao jedan čovjek koji je trebao njegovu pomoć, i projekt se odvijao za 2 tjedna, mi smo tom čovjeku za 2 tjedna pristupili, pokucali na vrata i pomogli. Tako da to je ono što sam rekla, ako otvorite oči, bližnji je tu, bližnji je potreban, uvijek možete pronaći gdje ćete raditi i uvijek možete predložiti što vi mislite da bi trebali raditi. Mi nismo zatvoreni prema tome da mi imamo taj program i projekt, nego smo stvarno otvoreni prema tome da slušamo svačije mišljenje i da živimo aktualno sa svijetom u kojem jesmo. Kao što je evo, bio potres u Banovi, pa i dan danas ovaj projekt 72 sata volontira u Banovini, tako i bilo koja druga situacija koja će se događala ili će se događati. Mi želimo biti aktualni s time i pomoći gdje je potrebno. A postoji mogućnost da volonteri i članovi možda odu u neki drugi grad, da otputuju, da razmjenjuju iskustva i upoznavaju se? Pa mi smo do sada imali međunarodne suradnje. U Dubrovnik su dolazili Česi sudjelovati na 72 sata bez kompromisa. Prošle godine Hrvatska išla u Češku. Svake godine Bosna i Hercegovina sudjeluje u Hrvatskoj. Tako da uvijek postoji ta prilika da odjete izvan Hrvatske. Ali evo, zadnje 2 godine postoji ta prilika da osim u Dubrovnik odete u Banovinu volontirati, gdje njima stvarno potrebno eto ta 3 dana puno mogu napraviti. Naravno, i to je ono lijepo kad imamo priliku vidjeti kako žive drugi i možda pokupiti neke dobre ideje koje su se razvile tamo i dovesti ih u Hrvatsku općenito, ali i u grad. Pa tako je. Svaki pristup drugome čuješ nešto. Tako i naši nacionalni susreti gdje smo mi evo sad sudjelovali u Splitu. Čuješ nešto što neko radi pa rečiš ok, možda bi mi u to mogli u našem gradu. Puno je to neke stvari koje ti možda i ne možeš i nisi u mogućnosti, ali se potrudiš ono bar minimum toga. Razmjena iskustva je nešto najljepše što može se dogoditi i koliko god ti se ponekad možda i ne da otići iz grada i ne da ti se sada sluša tamo 20 različitih ljudi, uvijek je stvarno to posebno blagoslovljeno i posebno lijepo da čuješ kako netko radi, na koji način i kako su oni pristupili. Danas je evo, ne samo u ovom projektu, nego najčešće je manjak tih muškaraca koji se odvažuju reći da volonterstvu. Uvijek je, evo, mi smo radili statistiku projekta, gdje u projektu je 79% žena, ostalo je muškarci. Tako da i kad odeš na takve neke, pa kad čuješ da svi imaju iste probleme, pa ti isto malo lakše da nisi sam u tome.
ali evo i to je jedno, nešto lijepo da čuješ kako će neko drugi pristupiti uh-huh. muškarcima, pa ćeš se zapitati ok, možda bi ja mogao na takav način. I evo iskoristila bi priliku pa i pitala i to ako neko nas sada gleda, smatra da mu je potrebna vaša pomoć, bilo da je to čišćenje ili možda neki pomoć što se tiče stambenog pitanja gdje oni žive, na koji način vam se mogu obratiti? Evo možda ili ova volonterska akcija koja je ispred nas, 72 sata bez kompromisa, ili možda općenito ako im je potrebna pomoć, naravno jesu li oni slobodni kontaktirati vas? Pa tako je, uh-huh. ili kontaktirati preko društvenih mreža uh-huh. ili još bolje od toga doći u Caritas Dubrovačke biskupije u Solitudu koji je otvoren svakim danom i reći što mu je potrebno, na koji način i kako traži od nas pomoć. Uh-huh. Ja vjerujem stvarno da nitko nikad nije dobio zatvorena vrata, tako da tu nema straha, već samo eto to malo odvažnosti da pristaneš i da rečeš da stvarno imaš problem. Kako kažu, ključ svih problema je priznat da ga imaš, uh-huh. tako i ključ toga, samo dođi i reci, mi ćemo pomoći. Pa tako je, ako se podijeli odmah je manji, bilo da je nekome problem odnijeti možda, rekla si malo prije šut ili bilo što ispred dvorišta, uvijek su tu spremni volonteri pomoć, ne trebaju nikoga čekati nego samo se obratiti, a mislim da će to vama puno značiti da vas sugrađani prepoznaju i da je uistinu cijene što ste vi tu. Pa tako, ja stvarno vjerujem da mi možemo puno toga mm-hmm. nego što radimo i da stvarno evo grad Dubrovnik i naša županija imaju mm-hmm. mogućnost kad već toliki broj mladih ljudi je reklo da volontiranju, da to iskoriste. Da stvarno ako negdje postoji neki problem, nama samo treba reći, mi ćemo stvarno pristupiti mm-hmm. tome. Najčešće je ok, nek oni rade što oni hoće, ali mi ne želimo to, mi želimo biti korisni u ovoj zajednici, mm-hmm. želimo da ti mladi ljudi koji su odlučili reći da tom volonterstvu, da stvarno se osjećaju kao korisni dio zajednice, da nije ovdje ovaj grad samo radi turista, nego da je zbog njih i da oni mm-hmm. mogu doprinijeti njemu. Da mogu biti bolje, nešto bolje što će se dogoditi u gradu, a i da mogu pripremiti ovaj svijet za druge generacije koje će doći nakon nas. I to je jako važno za obrazovanje. Evo, u nekim zemljama, kao što si ti istaknula, to ulazi u životopis, ali dok još kod nas nije to tako, mada sigurna sam da se cijeni i nije na odmet ako to i napišemo, ali to nas nekako odgaja, pogotovo srednjoškolce koji su možda još u neku ruku i zaigrani, žive u nekom svom svijetu društvenih mreža. Ovo je pravi način da im kroz stvaran svijet dokažemo da postoji neko ko ima probleme, da postoji neko kome treba pomoći, razgovor i zapravo da shvate što oni mogu, ali nekako da se socijaliziraju, ali mislim na tu ruku da nema osude, da prihvate ako je neko drukčiji u njegovom razredu, pogotovo vi sada koji su krenuli u prvi srednji, ako je neko ima drukčiju kosu ili drukčiji izgleda, da ga prihvate upravo kroz ovaj projekt i da ga upoznaju kroz dobra djela. Pa tako je, zapravo puno više volonteri mm-hmm. dobivaju nego što daruju. Je, oni jako puno daruju mm-hmm. kroz ta tri dana, ali nebitno ostatak godine koji su odlučili volontirati, ali jako puno oni primaju. Mm-hmm. Kao prvo razvijaju svoje talente i vještine koje onda kasnije udostručuju. Nadalje razvijaju razne organizacijske sposobnosti i vještine mm-hmm. gdje oni počinju biti dio tih organizacija, dio svijeta u kojem će oni pokrenuti nešto, a osim toga, kao što ste već rekli, mm-hmm. uče da postoji različitosti, ali ono najbitnije uče da su bližnji bližnjemu i da tko god stoji pored tebe, bio mm-hmm. ovakav, onakav, ima ovakve karakteristike ili onake, je tvoj bližnji i možeš mu pomoći i želiš mu pomoći. Kako reagiraju ostali na vaše akcije, na vaše volonterstvo, kao što su obrazovne ustanove, ali i ostale udruge na području grada? Pa evo, mi smo stvarno u Dubrovniku imali pozitivne reakcije sa svih strana, tako da smo do sada već sudjelovali u raznim uh-huh. akcijama i za dubrovačke vrtiće i za dubrovačke škole, što osnovne, što srednje.
Ponekad je teško reći ono, da stvarno meni to treba, pa zato što ljudi se boje da ću se bi pitati gdje su institucije koje su to trebale odraditi, ali mi to stvarno ne tražimo. Nas u srži iskreno i ne zanima tko je to trebao odraditi i kada je to trebao odraditi. Mi smo tu da odradimo ono da nešto bude bolje nekome pored nas. Tako da mi stvarno možemo biti zahvalni, to je možda prednost manjih gradova gdje se više ljudi i poznaje pa možeš lakše i pristupiti nekome, ali evo tu su razne institucije i skoro sve udruge koje su u gradu kojima smo mi otvoreni za suradnju. Spomenula si i Elafite, to mi je posebno drago, jer nekako kad završi ovaj period turističke sezone, kao da im se život zamrzne do iduće, odjednom više nije živo, tu su uglavnom stariji stanovnici na Elafitima i vjerujem da njima posebno znači kad vas ugledaju, kad im barem razvedrite eto ta 72 sata, kad to bude ispunjeno smijehom, ali i razgovorom, i ono nekako najljepše, koliko mi mudrosti možemo pokupiti od starih ljudi, koliko možemo naučiti. A tako, evo, to je bila jedna meni stvarno srcu draga akcija kad su naši volonteri prošle godine išli na Šipan. Prvo što je volonterima je to bilo novo iskustvo, prvi put da su izašli izvan grada, da to nije kombijem već brodom. A drugo što kad su došli tamo, najčešće nas u gradu prepoznaje kao male zelene, jer svi hodamo istim zelenim majicama ta tri dana. Ali evo, kad su oni došli na taj Šipan, oni su se vratili u grad puni dojmova. Kao da su bili tamo pola godine i pričali i sa starijima i s mlađima. I posebna čar meni tog projekta bila što nisu samo tih 10 volontera koji tamo radilo, nego su tu skočili i mlađi, i stariji, i srednjoškolci. Ta zajednica je živjela taj dan i zajedno su odradili tu akciju koja je bila namijenjena. I to je bilo ono čar da si ti eto, kroz malo priče, malo šale, malo zove i malo rada učinio puno korisnoga. I opet se vraćam na to, ali stvarno je tako, sve više i više volontera i sve više se okrećemo tome, to je stvarno dobro i u tu svrhu trebamo koristiti društvene mreže, educirati ih na pravilan način. Mislim da ključ svakog življenja i obrazovanja je naravno edukacija. Edukacija od malih nogu, ali naravno onda da se to nastavlja kroz cjeloživotno učenje. Pa tako je, kao što smo više puta spomenuli, volonterstvo je način života, tako da educirati sebe od malih noga, kao što djeca u vrtiću danas uče kako odvajati otpad, pa se možda danas sutra neće dogoditi neko ilegalno odlagalište otpada, tako i mladi uče na koji način i pristupati i volontirati i raditi i kako zapravo živjeti život, kako biti aktualan sa životom i na koji način ti te svoje vještine, talente i sve što zapravo učiš kroz tu manju dob možeš iskoristiti. To kasnije će biti tebi korisno na fakultetu, na poslu, ali i daljem životu, bilo to obiteljskom ili nekom drugom kojeg ti odabereš. Naravno, i ništa nije teško i stvarno kad se male ruke slože nema što se ne može napraviti na području grada, ali i stvarno nakon svake akcije 72 sata bez kompromisa plaže blistaju i sva druga mjesta i to se stvarno vidi ogromna razlika jer teško je zapravo nakon sezone koja vrvi turistima, evo još uvijek 10 je mjesec, ali podsezona čini mi se nikad bolja, jednostavno tolika količina ljudi, puno je nemarnih ljudi, jednostavno odlože smeće, prepuna su, to sve bude preko, pa isto tako plaže gdje su i mala djeca i jednostavno teško je, ali vidi se ogromna razlika i kako onda neko ima srca baciti i ti jedan mali papirić kad vide koliko se vi trudite. Pa tako je, razlika se vidi. Ja sam svojim volonterima jedne godine kad sam ih poslala da od Prevlake do Bistrine očiste autobusno stajalište, oni su mene pitali jesam li ja normalna. A kasnije kad su zapravo shvatili da to što su oni prešli staklosjajem neku tamo površinu ili pokupili čikove od opušaka od cigara, će netko baka ili tvoj sugrađanin koji će sutra stajati na toj stanici primijetiti ili evo, ma i da ne primijeti, da on stoji u tom ljepšem prostoru, da evo netko kome si ti ušao u kuću živi dostojanstveno. Njemu ne trebaju ni novci, ni bilo kakva druga pomoć, ali evo dao se mu da živi dostojanstveno i da taj život koji je tebi možda danas nekome luksuz,
da oni imaju baš bar ono primitivno, nešto što je njima malo, zapravo je jako puno. Tako da svaka akcija ima smisla, svaka akcija ima koristi, pa makar se tebi to nekad ne bi dalo. Evo, i Papa Franjo na svojim enciklikama, odnosno pobudnicama o ekologiji, potiče na to da smo mi dio tog društva, odnosno dio okoliša. I evo, stvarno možemo biti sretni da je jučer izašla nova enciklika Pape Franje, Laudato Deum, gdje on priča kako smo mi dio te prirode i da jedino ko utječe na tu prirodu smo mi. I to je okoliš u kojem mi živimo i koji mi želimo ostaviti nekom drugome. Drago mi je da smo s ovim lijepim riječima zaključili emisiju. Puno ti hvala na izvjenom vremenu. Želim vam puno sreće u projektu koji je ispred vas i da se nastavi još puno godina. Hvala vama na pozivu i evo na prilici da i drugi mladi čuju što je to projekt, gdje mogu pronaći i što mogu raditi. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz emisiju Predsat. Čuli ste sve što vam je potrebno. Prijavite se i volontirajte. Do idućeg utorka, srdačan pozdrav!